Pravi sastojak prave veličine jest posvemašnja skromnost. Svako vrijedno postignuće, malo ili veliko, sastoji se od nekoliko koraka: početka, borbe i pobjede. Bol je neizbježna. Patnja je, međutim, stvar izbora. Dati dio sebe, dati ga drugom, ljudski je i nježno. I nikad nam ne uzima onoliko koliko nam vraća. Potisnuta srdžba može nas otrovati kao i najokrutnije riječi. Čovjek ne živi samo od kruha. Mnogi više od hrane vole samopoštovanje. Kad nas netko duboko povrijedi, oporavljamo se tek kad oprostimo. Dobronamjernost je jedna od osobina svojstvenih samo čovjeku. Kad ih jednom izgovorite, ni najbrži konj više ne može dostići vaše riječi. Tko želi osigurati dobro drugima, već je osigurao dobro sebi. Čovjek bez umjerenosti nalik je na bačvu bez okova i pri padu se raspada. Dobro razmislite prije nego što nekome uputite tešku riječ, no nikada ne propustite priliku reći koju dobru. Od uspjeha do neuspjeha samo je jedan korak. Od neuspjeha do uspjeha vodi dugačak put. Ne možemo činiti ništa veliko, samo male stvari s velikom ljubavlju. Za Boga nema mjesta u čovjeku koji je pun sebe. Od svih vrlina najteže je postići poniznost. Ništa ne umire teže od želje za dobrim mišljenjem o sebi. Tko počne trčati za srećom, uvidjet će da ona od njega bježi. Trud uložen radi tuđe sreće uzdiže nas iznad nas samih. Sumnja i ljubomora često prouzroče ono čega se pribojavaju. Silna žudnja u neobuzdanoj pohlepi, koja želi stjecati još više, oduzima si istinski cilj dobivanja, odriče se uživanja u onome što je već dobila. Kad je odgodite, teška stvar postaje nemogućom. Najbolji su dio čovjekova života njegova mala, bezimena, nezapamćena djela dobrote i ljubavi. Napredak ostvarujemo ispravljanjem pogriješaka nastalih pri napredovanju. Tko nikada ne griješi, nikada ništa ne postigne. Kao mjerilo dobra karaktera, nijedna vrijednost nije univerzalnije prihvaćena od pouzdanosti. Riječima ja to ne mogu, nitko nikada nije postigao ništa. Pokušat ću, stvara čuda. Dok ne pokušate, ne znate što ne možete učiniti. Puno je bolje znati ponešto o svemu, nego znati sve o jednoj stvari. Nema tog vjetra koji bi bio naklonjen onome tko ne zna kamo plovi. Bolje je činiti malo, a dobro, nego puno, a loše.
Malo je toga nemoguće kad je čovjek marljiv i umješan. Čovjek je neznatno biće kad radi sam i za sebe, no kad oglašava zakone ljubavi i pravde, nalik je na Boga. Pohlepni za pohvalama pokazuju da imaju male zasluge. Život koji nam je dala priroda kratak je, no sjećanje na valjano proživljen život vječno je. Stvari ne vidimo onakvima kakve jesu, nego onakvima kakvi smo mi. Ljubav prema drugome ima granice u čovjekovoj ljubavi prema sebi. Nitko ne može napredovati kad se koleba između dviju stvari. Kakve su ti uobičajene misli, takva će biti i narav tvoje duše, jer misli duši daju boju. Dobivat ćemo sve što nam pripada, izgradimo li sposobnost primanja. Nikoga još nikada nisu slavili zbog nečega što je dobio. Slava je nagrada za ono što je dao. Bez tvog pristanka nitko u tebi ne može izazvati osjećaj manje vrijednosti. Molitva nije tek dokona zabava starica. Kad je valjano razumijemo i primjenjujemo, riječ je o najmoćnijem instrumentu djelovanja. Tko ima zašto, radi kojeg živi, može se nositi gotovo s bilo kojim kako. Sreća potječe od duhovnog, a ne materijalnog bogatstva. Užitak u bogatstvu ne leži u pukom posjedovanju ili raskošnom trošenju, nego u mudroj primjeni. Svatko ima jednake mogućnosti da bude onoliko velik koliko to želi. U životu se ne treba bojati ničega, treba samo razumjeti.